Javno preduzeće Komus Gračanica je još 2013. godine započelo proces odvajanja ambalažnog otpada u domaćinstvima. Umjesto na smetlištu prikupljeni otpad završava u reciklažnom centru formiranom na gradskoj deponiji Grabovac. Javno preduzeće Komus od 2013. godine provodi projekat selektivnog odvajanja otpada u domaćinstvima na području općine Gračanica. Mi smo ovaj projekat krajem 2017. godine uspješno implementirali i u ovom momentu 8.000 domaćinstava na području općine Gračanica selektivno odvaja otpad u plave i žute vreće koje svaki mjesec dobivaju besplatno strane javnog preduzeća Komus. Također u ovom projektu smo podijelili 6.840 besplatnih kanti 120 litara zelene boje koji su naša domaćinstva koriste za odlaganje komunalnog otpada. Također u svim stambenim naseljima na području općine Gračanica smo postavili ili zvona zapremine 1100 litara za žutoj, zelenoj i plavoj boji ili kante 240 litara, znači zavisnosti od broja stanova u pojedinim naseljima. Ovaj projekat je zaokružen podjelom također posuda za odvojeno prikupljanje otpada svim osnovnim i srednjim školama na području općine Gračanica, kako bismo prije svega naše najmlađe naučili vrijednostima odvajanja i recikliranja. Iz godine u godinu odvaja se i centrima za reciklažu i isporučuje sve veća količina svih vrsta bačenog otpada pogodnog za recikliranje. U toku 2017. godine mi smo ukupno odvojili 120 tona ambalažnog otpada, od čega najveći dio otpada na PET koji također dodatno sortiramo po bojama, također plastiku, HDP, LDP, PP, papir, karton, tetrapak, staklo. Sve su ovo ambalažni otpad koji mi prikupljamo i isporučujemo reciklažnim centrima u baliranom stanju ili kao što je staklo izvozimo van Bosne i Hercegovine u Hum na Sutli, tvornicu koja se nalazi između Hrvatske i Slovenije putem operatira Ekopak. U centru za razdvajanje otpada za sada su stalni posao dobila 3 radnika, a u sezoni se angažira i veći broj ljudi. U formiranju centra pomoć su pružili Federalno ministarstvo okoliša i turizma, Federalni fond okoliša, Kantonalno ministarstvo prostornog uređenja i okoliša, općina Gračanica, a 30% sredstava je uložilo javno preduzeće Komus.